2023. toliko toga se dogodilo, kakve su emocije, kako se vraćaju? Pa ne, uvijek je lijepo vratiti se na Maksimir i u reprezentaciju, tako da ništa, zdrav sam, sretan što sam tu i to je to, idemo dalje. Posljednja utakmica za reprezentaciju, osvojena svjetska bronca u Kataru i vi ste zabili. Da, čini se stvarno davno, moj zadnji gol, tako da nadam se da ću se brzo vratiti na te neke igre kao što sam tamo igrao. Radim napuno svaki dan da se vratim tome, pa ćemo vidjeti. Gdje se čuva ta medalja iz Kataru? Doma je na sigurnoj polici. Kako si zadovoljan evo dosadašnjim dijelom svoje sezone? Ok, malo nam je onako turbulentno počela sezona, nismo baš najbolje igrali na početku, iako nismo gubili utakmice, ispali smo iz Europe, ne igramo Europu, nismo gubili u prvenstvu, ali nismo ni pobjeđivali, tako da stvorilo se neko veliko nezadovoljstvo i navijača i svega, tako da nadam se da ćemo se sad uspjeti dobro pripremiti sad u ovom sljedećem ciklusu početi pobjeđivati utakmice da se vratimo samo do ovom mjestu. A vaše osobno igre, kako ste vidjeli svojom formom i doprinosom ekipi? Pa ok, polako se vraćam u formu nakon onog, ajmo reći, lošijeg starta i manje igranja na početku. Počeo sam dobivati više minuta i sve sam se bolje i bolje osjećao, tako da želim tako nastaviti i vjerujem da kad se spremim i kad ću biti spreman da će onda doći i golovi asistencije, što svi očekuju naravno, tako i ja. Ozljedu ne osjećate više uopće ili kako se sviđa? Ne, potpuno sam zdrav, već stvarno, ne znam, prošle sezone nisam imao problema s koljenom nego sa petama, tako da sad je sve prošlo, sve iza mene, potpuno sam zdrav, tako da nema više nikakvih problema. Neke prve asocijacije na Škotsku su uvijek čvrsto, tvrdo, 0-0, 1-1, uvijek teške utakmice. Pa uvijek su teške utakmice protiv takvih momčadi, uvijek se jako dobro brane, čekaju uvijek nekakvu kontru protiv nas ili prekid da nas ugroze, tako će sigurno i sad biti, tako da morat ćemo se na sve to dobro pripremiti, ali sigurno sad će izbornik i stožer to analizirati i pripremiti nas. Evo, vaš bivši trener iz Dinama i Trabzonspora se vratio sad u Dinamo, u Bjelica. Jeste možda gledali ovaj njegove zadnje utakmice u Dinamo? Jesam, protiv Monaka sam gledao, ovu zadnju nisam. Igrali su super protiv Monaka, stvarno šteta što na kraju nisu pobjedili, stvarno ništa. Do njihovog gola nije upućivalo da ih mogu ugroziti, ali evo, to je nogomet, uvijek se u sekundi nešto krene, ali sad stvarno igraju super i na pravom su putu da opet igraju dobro i da budu prvaci. Evo da još jedno, jesmo li dobro rekli ove dvije utakmice s Poljacima i Škotima i bili s 4 boda, bar navijači mogli biti zadovoljni? Pa dobro, nezgodno je to sad tako baš govoriti, prognozirati, ali mi kao hrvatska reprezentacija želimo svaku utakmicu pobijediti, tako ćemo se pripremiti za ove dvije utakmice, pa ćemo vidjeti šta će biti.